Mivi, slatki mali zečiću, Mivi, pametni mali zečiću, Mivi, drežasti mali zečiću. Melani, krpni šnopi, prijatelji su ko san. Veliki i mali, avantura, imat ćemo prekrasan dan. Mivi, slatki mali zečiću, Mivi, mislim da je zabavno, Mivi, uvijek nam je sunčano. Sa Mivi! Borisov veliki buket. Evo Mifi, kao nov je. A, hvala ti, Boris. Drago mi je da sam mogao pomoći. Još samo da ispoliram ručke. A u redu je, ne trebaš to. A gdje sam stavio moju krpicu za poliranje? Zdravo, Barbara. Zdravo, Mifi. Zdravo, Boris. Zdravo, Barbara. Jesi li nešto zaboravio, Boris? Kako si znala? Potpuno sam zaboravio gdje sam stavio moju krpicu za poliranje. Ne, nego si zaboravio koji je danas dan. Četvrtak? Boris, petak je. Petak, da. Meni je rođendan. Sretan rođendan, Barbara. Hvala ti, Mifi. Trebali smo ići zajedno na piknik, sjećaš se? Totalno sam zaboravio. Počeo sam popravljati Mifin bicikl i zanio se. To se uvijek dogodi čim počneš na nečemu raditi. O, Bože. Možda bi se mogao iskupiti s nekim lijepim poklonom. Da, to je dobra ideja. I ja znam što bi to bilo. Slijedi me. Hajde, Boris, ovim putem. Gdje bi mogao ovdje naći poklon za Barbaru? Ondje, naravno. Cvijeće. Nisam siguran da je to dobra ideja. Barbara obožava cvijeće. Volim cvijeće, lijepo cvijeće. Mogu satima u njega gledati. Volim cvijeće, crveno i plavo. I Barbari će se isto sviđati. La la. Zbilja ih nisi trebala Mama brati. se neće ljutiti ako je to za Barbarin rođendan. Pomiriši kako je divno. Oprosti, Mifi. Zato sam i mislio da to nije dobra ideja. Od cvijeća uvijek kišem. Zbilja? I od samo jednog cvijeta? I od samo jednog. Ali sad više ne kišeš. Mogu gledati cvijeće, ali kad ga njušim, onda kišem. Šteta. Barbara voli cvijeće. Morat ćemo nešto drugo smisliti. Kad bismo našli cvijeće koje ne miriši. Ili način da ga ti prestaneš mirisati. Spreman, Boris? Spreman! Zadrži dah. Sada! To je to, Boris. Samo nastavi. Dok zadržavaš dah, ne možeš mirisati cvijeće. Žao mi je, Boris. Vrijedilo je pokušati, ali nikad neću moći zadržati dah tako dugo da dam Barbari buket. Nema veze, Boris. Smislit ćemo nešto drugo. Jedino u čemu sam dobar je izrađivanje stvari u mojoj radionici. Pa naravno, možemo napraviti Barbari poklon. I ja znam što. Čekićem, ovdje, krpicom, tamo, treba što izgraditi. A kada i Boris pogriješi? Raditi nešto, praviti nešto, tako Hajde, je Boris, dovrši zabavno. to.
Ja sam tvoj majstor. Wow! Nadam se da će se Barbari svidjeti. Hajde da saznamo. Spreman. O, zdravo, Mifi. Zdravo, Boris. Boris ti želi nešto reći. Meni je žao da sam zaboravio tvoj rođendan, Barbara. Ali zaboravio je samo zato što je popravljao moj bicikl. Boris je najbolji. I da se iskupim, napravio sam ti poklon. O, Boris. Kako prekrasno. Sretan rođendan, Barbara. Volim cvijeće i to je prvi put da si mi ga darovao. Ja sam to htio, ali od cvijeća kišem. Pa zašto onda sad ne kišeš? Jer je napravljeno od drva. To sam ga ja izdezbario. Ovo je najbolje što si ikada napravio. Hvala ti, Boris. I zato što je napravljeno od drva, neće ni uvenuti, pa ga možeš imati zauvijek. O, Boris! Dođi ovamo ti, dragi medvjediću. Mua. Obećavam da više nikad neću ništa zaboraviti. Onda bi bilo dobro da idemo na piknik. Čekaj, nešto si zaboravio. A? Moj bicikl. Mogu li ga dobiti natrag, molim? Hvala ti, Boris, najbolji si. Bok, Mifi! Bok. Mifi ima pravo, ti jesi najbolji. Mua. Glasove posudili Katarina